Dobar dan, gledate prvi dnevnik federalne televizije. Evo što donosimo. Lukavac dan poslije. Povrijeđeni nastavnik Nedim Osmanović stabilno. Centri za socijalni rad preispituju svoju odgovornost. Ribarski brod koji je prevozio migrante potonuo kod grčkog poluotoka Peloponeza. Najmanje 79 osoba poginulo. Liga nacija. Fenomenalna pobjeda Hrvatske protiv Nizozemske. Večeras Španija protiv Italije. Nakon što je jučer u prostorijama osnovne škole Lukavac grad, bivši učenik te škole iz pištolja pucao na nastavnika engleskog jezika i zamjenika direktora škole Nedima Osmanovića, te mu nanio tešku prostrijelnu ranu. Maloljetnik je u skladu sa zakonskom regulativom trenutno u sistemu socijalne i zdravstvene zaštite. Dijete je živjelo s ocem koji će danas biti predat u nadležnost tužilaštva Tuzlanskog kantona. Osumnjičen za dva krivična djela, te će najvjerovatnije za njega biti predložena mjera pritvora, saopćili su iz tužilaštva. Povrijeđeni Osmanović je jučer na UKC-u Tuzla podvrgnut složenom operativnom zahvatu i danas diše bez aparata za mehaničku ventilaciju, ali mu je zdravstveno stanje i dalje izuzetno teško. Mi smo predmet frustracije, dakle na nas je frustracije i roditelji i učenici, dakle na nas se može i galamit, na nas mogu da nam i, dakle, upućuju nam psovke, da nas i fizički zlostavljaju, na kraju pucaju, a mi sa druge strane apsolutno nikakvu zaštitu nemamo. To se mora promijeniti. Jednostavno, mi narednu školsku godinu nećemo započeti dok se ne utvrde tačan protokol šta u slučaju ako dođe do prijetnje učeniku ili nastavniku od strane drugog učenika ili roditelja. U toku je sjednica Doma naroda Bosne i Hercegovine. Delegati će između ostalog po hitnom postupku razmatrati prijedlog dopuna zakona o PDV-u koji podrazumijeva ukidanje plaćanja poreza na doniranu hranu. Na ovaj način povećao bi se broj obroka u javnim kuhinjama i humanitarnim organizacijama, te istovremeno smanjila količina uništene hrane. Pred delegatima su još jednom izmjene zakona o platama i naknadama u institucijama BiH, koje bi ograničile rast plate parlamentarcima, a omogućile veću platu državnim službenicima. To je zakon koji ranije nije dobio potrebnu podršku većine u ovom domu, a ukoliko je i danas ne bude, zakon će biti oboren. Zoran Tegeltija preuzeo je upravljanje upravom za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine od sada već bivšeg direktora ove institucije Mire Đakule. Tegeltija je najavio da će ova uprava pokušati zaposliti mlade stručne ljude, ali je rekao i da su za to neophodni uslovi. Jedan od uslova je i nova zgrada uprave za indirektno oporezivanje u Banja Luci. Tegeltija je rekao da će se pitanjem eventualne kupovine zgrade od preduzeća Grand Trade baviti narednih dana. Novi ministar financija je kadar SNSD-a Srđan Amidžić. Za razliku od prethodne sjednice Skupštine kantona 10, druge redovne, koju su napustili zastupnici Hrvatskog nacionalnog pomaka i gotovo cijela vlada predvođena premijerom Ivanom Vukadinom, a potom i zastupnici još nekoliko političkih stranaka, treća redovna sjednica kantonalnog parlamenta održana je u daleko mirnijoj i konstruktivnijoj atmosferi. Na sjednici su prisustvovali svi zastupnici koji su gotovo jednoglasno usvojili sve predložene odluke, zaključke te prijedloge, odnosno nacrte zakona iz više oblasti. Političkim subjektima u Županiji 10 trebalo je 6,5 mjeseci od općih izbora da se dogovore o čelnim funkcijama u županijskom parlamentu, no izvršna vlast je i dalje na čekanju. Predstavnici srpskog i bošnjačkog naroda kažu kako je ključ rješenja unutar hrvatskog naroda. Vjerujem da ovo što radimo i način na koji pregovaramo da vodi jednom ispravnom dogovoru gdje bi mogli doći do tog rješenja da tri najjače stranke Hrvata u Hercegovačkoj županiji, uvažavajući sve naše partnere, dođemo do većine i da u skorom vremenu formiramo novu vlast. A te tri stranke su Hrvatski nacionalni pomak, HDZ BiH i HDZ 1990. Unatoč neslaganjima na pretprošloj sjednici Županijske skupštine i dalje je aktualna postizborna koalicija 90-ke i pomaka. HDZ 90 je stava da ide u koaliciju s Hrvatskim nacionalnim pomakom i da mandatar jeste Ivan Vukadin i da
proširujemo sa HDZ-om BiH, jer drugačije ne možemo doći do te većine od 17. Ono što smo rekli na početku i prije 3 mjeseca jesmo u koaliciji s Hrvatskim nacionalnim pomakom, podržavamo gospodina Vukadina za predsjednika vlade, ali mandatar treba doći onda kada imamo 17 ruku. Predstavnici političkih stranaka razgovaraju oko potrebne većine. Hoće li se dogovoriti ili neće, vidjet ćemo, ali mandatar kao mandatar još uvijek nije dobio službenu potvrdu da je mandatar, nije verificiran od strane rukovodstva skupštine, koje, što je sukladno poslovniku, i kao takav ne može još uvijek sazivati sve one potrebne sastanke u ulozi, odnosno funkciji mandatara. No, nitko od sugovornika nije mogao reći kada će se to dogoditi. Suprotno spekulacijama da se vlada može imenovati natpolovičnom većinom, ističu kako je Ustavom Županije 10 precizirano da je za uspostavu vlasti potrebna dvotrećinska skupštinska većina, te da bez njegove izmjene ili dopune drugačije ne može biti. Grčka je proglasila 3 dana žalosti zbog potonuća broda sa migrantima u Jonskom moru, u kojem su možda stradale 100 ljudi. Obalska straža je izvukla iz mora 79 tijela i spasila oko 100 osoba. Međutim, spašeni migranti svjedoče da je na brodu bilo više 100 ljudi. Međunarodna organizacija za migracije saopćila je da izvještaji sugerišu da je na brodu, za koji se vjeruje da je iz oblasti Tobruk na istoku Libije isplovio ka Italiji, bilo do 400 migranata. Najmanje 79 libijskih migranata se utopilo, a spasioci su iz vode izvukli 104 osobe koje su bile na ribarskom brodu koji je potonuo kod južne obale Grčke. Broj osoba koje se vode kao nestale veoma je visok, ali nemamo informaciju o tačnom broju ljudi na brodu. Spominje se cifra od 750 osoba. Zato je važno da se provode procedure za evidentiranje i praćenje broja nestalih i identifikaciju tijela. To je prioritet. Brod je potonuo 75 km jugozapadno od Peloponeza, gdje su poslati brodovi obalske straže i ratne mornarice te helikopter, a u potrazi učestvovalo i nekoliko privatnih brodova. Frontex je poslao i avione koji su zajedno sa 2 trgovačka broda uočili brod, međutim putnici broda su odbili pomoć, rekavši da žele nastaviti putovanje ka Italiji. Spasilačke službe su uočile veliki broj ljudi na palubi, no i dalje su odbijali pomoć dok su brod pratili čamci obalske straže. Potom je došlo do prevrtanja i potonuća broda. Spašeni migranti su iskrcani u luku Kalamata, gdje im je pružena pomoć. Ukazujemo prvu pomoć i pružamo psihološku podršku ovim ljudima koji su pretrpjeli zaista težak udarac, kako fizički, tako i mentalno. Nadamo se da je još ljudi preživjelo i da ćemo ih naći. Krijumčari migranata sve češće koriste veće brodove i jahte i jedrilice da bi izbjegli kontrole patrola obalskih straža. Tako je jučer pomoć zatražila jahta pod američkom zastavom u kojoj je bilo 90 migranata, a izgleda da je ukradena iz jedne luke u Turskoj. U drugoj današnjoj operaciji više od 70 migranata je prevezeno u luku na južnoj obali otoka Krit, pošto su vlasti primile njihov poziv u pomoć. Predsjednik Kine Xi Jinping je tokom sastanka sa predsjednikom palestinske uprave Mahmudom Abbasom iznio 3 prijedloga za rješavanje palestinskog pitanja. On smatra da rješenje treba biti zasnovano na formiranju nezavisne palestinske države sa punim suverenitetom i u granicama iz 1967. godine, sa istočnim Jeruzalemom kao prijestolnicom. Xi je naveo i da je neophodno ispuniti potrebe palestinske ekonomije, uključujući i humanitarnu sferu. Treće, moramo zadržati mirovne pregovore na pravom putu, zaključio je kineski predsjednik. Danas ćemo zajedno objaviti da kinesko-palestinsko partnerstvo postaje strateško partnerstvo. Ovo će biti historijski trenutak za naše odnose koji proizlaze iz prošlosti i koračaju ka budućnosti. Kina je spremna ovu priliku iskoristiti za poboljšanje naše prijateljske saradnje u svim sferama. Zahvaljujući zajedničkom ulaganju u općine, bolnice i Crvenog križa, ova nevladina organizacija u Tešnju je nakon 45 godina dobila savremene prostore za rad. U nove prostore i opremu uloženo je 115.000 maraka. Novi prostori, na koje se čekalo punih 45 godina, smješteni u krugu Tešanjskog doma zdravlja, umnogome će poboljšati uvjete u kojima radi ovdašnji Crveni križ. Olakšat ćemo, kao što vidite, imamo jednu adekvatnu salu za obuku prve pomoći, što je naš glavni cilj poslovanja, odakle imamo jedino finansiranje. Tu je naravno razna predavanja, rad sa omladinom, edukacije,
Mislim da smo sada koliko toliko stvorili uslove da Crveni križ radi svoju djelatnost, da pokušamo puno više dati doprinosa zajednici. U nove prostore investirano je 115.000 maraka, iz općinskog budžeta izdvojeno je 100.000. U finansiranju je uz Crveni križ sudjelovala i opća bolnica, u čijim prostorima je do sada bio smješten Crveni križ. Crveni križ je dobio novi prostor, puno veći i adekvatniji onome što radi, a bolnica je dobila potreban prostor za smještaj CT aparata i neke druge opreme. Crveni križ u Tešnju je osnovan daleke 1914. godine. Pod kraj Drugog svjetskog rata reaktivirao je rad i do danas je sigurna podrška ugroženima i bolesnima, za koje redovno organizira i akcije dobrovoljnog darivanja krvi. Upravo smo dobili informaciju da je ukinut PDV na doniranu hranu. Odlučeno je to na sjednici Doma naroda državnog parlamenta. Više informacija svakako u narednim vijestima. I za kraj dnevnika vremenska prognoza. Jutros je u našoj zemlji oblačno vrijeme s kišom u većini područja. Najniža temperatura zraka izmjerena u 8 sati bila je na Bjelašnici 6, a najviša u Mostaru i Neumu 19 stepeni. Danas će u Bosni i Hercegovini preovladavati oblačno vrijeme s kišom, obilnije padavine u istočnim, sjeveroistočnim i centralnim područjima Bosne te u većem dijelu Hercegovine. Dnevna temperatura od 13 do 19, na jugu do 22 stepena. Poštovani gledaoci, dnevnik je završen. Hvala vam na pažnji i doviđenja.